Fantastičan tenis, riječi su to legendarnog tenisača i jedinog nositelja titule Master Coach među 11.600 njemačkih teniskih trenera Nikole Pilića. Izrečeno je to nakon finalnog susreta dva talijanska tenisača, a ocjena je to koja se može prenijeti na kvalitetu viđenog tenisa na cjelokupnom izdanju 49. Istarske rivijere Opatija 2021. turnira koji se održava od 22. do 28. ožujka na opatijskim teniskim terenima. Pobjednik opatijskog turnira u singlu je Giovanni Fonio, sedmi nositelj rezultatom 2:0. U finalu parova susreli su se Amerikanci Martin Dam i Alex Rabakov, te slovensko-hrvatski par Matic Pes i Alen Rogić Hađalić. Nakon 1-1 u setovima susret je odlučen u tie-breaku rezultatom 10:5 za Dama i Rabakova. Jako sam sretan, iza mene su super mečevi i provedeno vrijeme. Vidio sam lijepa mjesta, Opatiju i Rovinj. Ovo mi je drugi dolazak na turnir Istarska rivijera, a s obzirom na to da je blizu Italije, osjećao sam se kao kod kuće. Nadam se da ću nastaviti ovim putem, igrati dobar tenis i penjati se na ljestvici, kazao je pobjednik opatijskog dijela turnira Giovanni Fonio.